Dobar večer, poštovani gledatelji, 18. sati, počinje dnevnik N1. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Vijest dana. Nakon što mu je Sabor skinuo imunitet, Tomislav Saucha uhićen i odvezen u USKOK. Zoran Milanović komentirao je slučaj spornih dnevnica. Kaže, to je bio jedan skoro narkomanski modus. Ovo je nečija osobna odgovornost. Ovaj petak obilježile su i ove vijesti. Nakon teških optužbi i maratonske rasprave za opozivom ministra obrazovanja, Pavi Barišiću, izglasano povjerenje u Saboru. Mostovi zastupnici bili su uzdržani. Ruski veleposlanik Anvar Azimov, nezadovoljan bilateralnim odnosima Rusije i Hrvatske, upozorio i da naša najveća kompanija Agrokor duguje ruskim bankama novac za kreditiranje. Splićani, nezadovoljni odlaganjem otpada, blokirali prilaznu cestu i ulaz na odlagalište otpada Karepovac. Prosvjedom poručili, tražimo sanaciju i hitnu izgradnju Lečevice. Savezni prizivni sud jednoglasno podržao suspenziju uredbe Donalda Trumpa o zabrani ulaska u SAD građanima 7 većinski muslimanskih zemalja. Predsjednik ureda predsjednika vlade u mandatu premijera Milanovića, Tomislav Saucha, uhićen je u slučaju isplaćivanja lažnih dnevnica. Državno odvjetništvo sumnjiči ga da je kao šef ureda na taj način u razdoblju od 2013. do 2016. pribavio više od 550 tisuća kuna. O svemu suglasio i Zoran Milanović koji poručuje, imao sam povjerenje u Sauchu, ali imam povjerenje i u rad državnog odvjetništva. Tomislav Saucha znao je što ga čeka i sam s putnom torbom krenuo prema odvjetnici. Je li vas to iznenađuje? Je li to bio vaš potpis? Bio sam otvoren prema medijima 2 dana, koliko sam mogao. Dalje više ne mogu ništa komentirati, cijenio bi ako je možete samo slobodu prosvjeta mogu ići. Mandatno-imunitetno povjerenstvo, a kasnije i saborski zastupnici, skinuli su mu imunitet na zahtjev DORH-a. Predsjednik SDP-a hladno o problemima zastupnika svoje stranke. Pa jučer smo bili u kontaktu, bio je u Hrvatskom saboru, danas se više nisam čuo. Prema tome cilj nam je brza i pravedna istraga u interesu bivše SDP-a vlade i u interesu cijele Republike Hrvatske. Ne, nisam o tome razgovarao. Puno otvoreniji ipak Zoran Milanović, kojem je Tomislav Saucha bio najbliži suradnik. Da sam šokiran, da ne mogu vjerovati, vidim što vidim. S jedne strane je osoba za koju vjerujem da mi je bila lojalna i koja je dobro radila taj posao sve ove godine, jedan od mojih bližih suradnika, najmlađih. I s druge strane, jedna državna institucija u čiju profesionalnost i političku neovisnost sam uvijek vjerovao, to je DORH. Vjerujete li ja? Vjerujem. I Milanović očekuje poziv iz USKOK-a. Ja gledam 5-6 ljudi koji bi o tome mogli nešto znati. Ja ne mogu znati, dakle, o samom kretanju i proceduri. Mogu reći da ne znam ništa o tome. A tko su ti ljudi koji još misle da treba zvati? Pa svakako njegova tajnica i još par ljudi prema putu do blagajne i računovodstva. Svakako. Kao i predstavnik. Tako je. Dakle, to je bio jedan, ja bih rekao, skoro narkomanski modus u kojem se netko dočepao apoteke i nije se skidao s tih lijekova. Saucha se tereti da je na štetu proračuna pribavio korist veću od 540 tisuća kuna i 1360 eura i to u razdoblju od studenog 2013. do siječnja 2016. Ljudski mi je izuzetno teško jer se radi o čovjeku koji je kolega pa na neki način i moj prijatelj i teško mi je ljudski vjerovati da bi on počinio takvo kazneno djelo. Međutim, s političke strane naša obveza kao i svih drugih saborskih zastupnika, da li iz SDP-a, HDZ-a ili bilo koje druge strane, postupati onako kako se u ovoj situaciji postupa. Saucha je navodno svojoj tajnici usmeno nalagao izradu lažnih putnih naloga i za njih uzimao akontacije.
imamo slučaj da se u Hrvatskom saboru novac isplaćuje na ruke, praktički možete reći da ste došli u sabor na sjednicu, ne priložiti nikakve račune i dobiti naknadu za cestarinu, odnosno za prijeđene kilometre, što otvara veliku mogućnost manipulacija i treba uvesti strože kontrole. Te strože kontrole će, ja se nadam, utjecati na to da se ovakvi slučajevi ne događaju. Premijera Plenkovića naljutile su ranije izjave Sauhe koji je krivnju prebacivao na državne službenike u vladi. Ono što nije bilo dobro ovih zadnjih dana, da se lakonski, izrazito lakonski, odgovornost prebacivala na neke državne službenike. To nije u redu. Ti ljudi rade svoj posao korektno, ovakva stvar ima očito neke druge dimenzije. Koje i kolikih razmjera otkriće istraga. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Slučaj uhićenja Tomislava Sauhe prati naša reporterka Katarina Brečić koja se nalazi ispred sjedišta Državnog odvjetništva i USKOK-a gdje je Saucha poslije podne priveden na ispitivanje. Katarina, što sad slijedi i što poručuje njegova odvjetnica? Nešto prije 4 sata poslije podne Tomislav Saucha stigao ovdje u Gajevu u prostoriju USKOK-a kako bi iznosio svoju obranu. Doveden je iz prostorija policijskog USKOK-a, no prethodno je oko 2 sata poslije podne nešto ranije uhićen ispred odvjetničkog ureda svoje odvjetnice. Sve to bilo je dogovoreno s policijom. Znači, došao je ovdje poslije podne i za pretpostaviti je da istražiteljima USKOK-a govori ono što je govorio medijima posljednjih dana, da nije kriv i da mu je sve nametnuto. Kada je dolazila ovdje u službene prostorije njegova odvjetnica, dala je vrlo kratku izjavu i zapravo je poručila da Tomislav Saucha pred istražiteljima USKOK-a neće šutjeti. Kako će se braniti, gospodin Saucha? Kako će se braniti? Što je rekao istražitelj? Za sad ništa. USKOK isto tako traži i istražni zatvor za Tomislava Sauchu, no u ovom trenutku nije poznato hoće li on pred istražnog suca već večeras ili će se to dogoditi tijekom sutrašnjeg dana. Katarina Brečić izvijestila je uživo ispred sjedišta USKOK-a u Zagrebu. Aferu Dnevnice i slučaj bivšeg predstojnika ureda premijera Milanovića Tomislava Sauche komentirao je za N1 i politički analitičar Žarko Puhovski. I pitanje sad samo glasi, je li to sitni kriminal, sitni molim pod navodnicima, ili je doista to služilo za neke pričuvne ili rezervne svrhe partije ili vlade? Mislite da bi se i o tome moglo raditi? To ne možemo isključiti u ovom trenutku, jer ono što je sad za mene važno pitanje... S obzirom da je kroz 3 godine izvučeno pola milijuna, to zapravo u 3 godine za jednu stranku i nije nešto velik novac, ali za pojedinca je ogroman. Ali to je ono što zove petty cash. Dakle, kad vam treba 5-10 tisuća za neku stvar, nekom dati ruke i tako dalje, jer to je onda novac kad ga se ima, koji imate vi ili ja u džepu i dajemo nekom trećem, koji ne ide preko žiro računa i tako dalje, ako je tako, molim. To imaju, navodno, sve velike stranke u svijetu, to imaju velike korporacije na razne načine. Možda se o tome radilo, ne znam. A gostujući na N1, bivši prvi potpredsjednik Milanovićeve vlade Radimir Čačić, komentirajući slučaj Saucha, rekao je kako se u cijeloj priči ne smije zanemariti ni uloga državnog odvjetništva. Pokaže li se da je pogriješio, glavni državni odvjetnik kaže mora biti smijenjen. Vrh je ušao u svašta, ne? Od Kolinja u, ne znam gdje, u Širokom Brijegu ili negdje, ne znam kako se zove mjesto, i vožnje jedne gospođe koja je bila bolesna u Beč, i toga da je netko zvao nekoga da se nekoga premijesti s drugog kata na treći. Mislim, nažalost, svašta se kod nas dešava i DORH ponekad vuče poteze koji i za taj DORH neće završiti dobro, ne? To je ozbiljna stvar. Diskreditirati svakog pojedinca je vrlo ozbiljan krimen. I jednom se to moramo naučiti, ne? Jednom to treba shvatiti, ne? Ako se pokaže, ja mislim da će se pokazati, ali to ne znači da sam imao pravo, ne? Pa vidite da se kolege iz SDP-a od Sauche odnose sa prilično rezerve. Ali ja nisam taj
profil čovjeka. Ja nisam u SDP-u, nisam nikad ni bio, niti ću biti. Ne? Nije o tome riječ, nego jednostavno ljudski uvjeren sam da se ovdje na osobnoj razini ne može raditi o kriminalu tih ljudi koje poznam. Veli, možda sam u krivu. Ako se pokaže da su ti ljudi nevini, da se radi o falsifikatu njihovih potpisa, a da je ta jednostavna točka kriminala bilo utvrdiva, a DORH ide na ovu diskreditaciju, mislim da treba snositi odgovornost. Uključujući i ostavku glavnog državnog odvjetnika. Apsolutno, apsolutno. U nastavku dnevnika i ostali događaji dana. Pavo Barišić ostaje i dalje ministar znanosti i obrazovanja. Oporba nije uspjela u Saboru skupiti dovoljno ruku da mu se izglasa nepovjerenje. Vladajući Most bio je pak suzdržan. Čekaju, kažu, da se provjere navodi je li Barišić svoj magistarski rad samo preveo i tako u Njemačkoj stekao doktorat. Ako se to pokaže točnim, kažu, onda će morati sam otići. Odluka nije dobila potrebnu većinu i da ministru znanosti i obrazovanja Pavu Barišić i dalje uživa povjerenje Hrvatskog sabora. U raspravi koja je potrajala do ponoći, oporba zastupnike nije uspjela uvjeriti da ministar zbog plagijata mora otići. Mislim da je jučer klub Hrvatske demokratske zajednice dokazao da ministar nije plagijator, da je neopravdano napadan. Jučer se Andrej Plenković javno zavezao za ministra Barišića, branio neobranjivo i danas su se legitimno delegitimirali njih obojica. Prema tome 72 glasa protiv je manje od saborske većine. Ministar se provukao kroz ušicu igle, no Bernardić nije uspio ni neobranjivo okrenuti u svoju korist. Prvi napad na vladajuće završio je kao loša i nepripremljena saborska rasprava. Most koji u njoj nije sudjelovao na glasanju je bio suzdržan i tako spasio ministra. Rezultat je to i političkog dogovora među dvojicom šefova stranaka. Andrej Plenković prije glasanja, ali i jučer, sastao se s Božom Petrovom. Bilo je više tema. O cijelom političkom danu jučer, pa nešto malo i ovom danas. Most ne odustaje od toga da za drugčije glasanje nisu imali dovoljno jakih argumenata. Iako su u prošloj vladi s HDZ-om puno žešće napadali njihove kadrove, a na kraju istrušili potpredsjednika Tomislava Karamarka. Mislim da je oporba prvenstveno krenula politički braniti svoj zahtjev, umjesto da se prihvatili stvarnog posla, a to je utvrđivanje činjeničnog stanja i možda stranicu po stranicu da su razglabali, možda bismo onda dobili i odgovore i ministra Barišića. HDZ se pita, ako nije bilo argumenata, zašto nisu glasali za, posebno jer su podršku dali Mostovi ministri iz vlade. Mislimo da je bilo bolje, da smo i na ovom glasovanju bili jedinstveni, ne bi bilo dobro da se to ponavlja. Koliko ja znam, postojale su i unutar Mosta različiti stavovi o tome. Očito je prevladao stav u Saboru da glasuju suzdržano, što ponavljam je u izravnoj suprotnosti sa onim kako su glasovali njihovi ministri. No, obrata je moguće još. Naime, Barišića su prije dva dana za novo plagiranje prijavila dva znanstvenika. Ivan Đikić, koji se ministru i ranije negativno očitovao, te znanstvenik iz HDZ-ovih redova Jure Zovko. Tvrde da je ministar 80% magistarskog rada preveo na njemački te uvrstio u svoj doktorat, što znači da je na temelju jednog znanstvenog rada stekao dvije akademske titule, a to nije dopušteno. Ukoliko se sada potvrdi u najnovijem slučaju u Augsburgu da je njegova situacija takva da je on plagirao taj rad, definitivno ćemo inzistirati na njegov odlasku. Iako vjerujem da će tada i premijer Plenković, a i ministar napraviti ono što trebaju napraviti. Ako to ne učini, saborski zastupnici mogu ponovno tražiti interpelaciju. No to mora biti novih 45 imena saborskih zastupnika. U tom slučaju svoj potpis morali bi dati i oni iz Mosta. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Najveća hrvatska tvrtka Agrokor u ozbiljnim je financijskim problemima već izvjesno vrijeme. Zato je nimalo bezazleno zazvučala današnja izjava ruskog veleposlanika u Hrvatskoj da do novih kredita ruskih banaka Agrokor neće doći tako lako. Iz Agrokora poručuju kako nema zahtjeva za novu izloženost ruskih banaka prema njima.
Ruski veleposlanik opušteno o ozbiljnim temama. Hoće li ruska Sberbanka u vlasništvu države, koja drži polovicu svih kreditnih zaduženja Agrokora, davati nove kredite uzdrmanoj hrvatskoj kompaniji? U ovom trenutku ne postavlja se pitanje davanja novih kredita Agrokoru i polazimo od toga da će Agrokor izvršiti sve svoje obveze vraćanja kredita Ruskoj federaciji. No upućuje prilično ozbiljno upozorenje Agrokoru. Ako se vodstvo Agrokora ponovno obrati s molbom za kreditiranje, to ćemo dakako razmotriti, ali isključivo u kontekstu svih tih teškoća u kojima se sada nalazi Agrokor. U prijevodu dat će nove kredite samo ako tako budu morali spašavati kredite koje su Agrokoru već do sad dali. Azimov je poručio da Rusija dalje misli pomagati samo tvrtkama koje su aktivno prisutne na ruskom tržištu. Takvih je desetak, a Agrokor nije među njima. Ne mogu reći da Agrokor aktivno surađuje s Rusijom. Ne poznajem čak ni predsjednika Agrokora. A on vjerojatno smatra da je to suvišno upriličiti susret s veleposlanikom, a sukladno tome bit će i posljedica. A posljedice nakon njegove izjave već su se osjetile. Naime, pale su cijene obveznica Agrokora na burzama. Bivši ministar vanjskih poslova nije htio pretjerano komentirati izjave svog bivšeg kolege. To prepustimo gospodinu Todoriću i Agrokoru da se time bave. Evo ga. Da se radi o poslovnom odnosu koji se država ne bi smjela miješati, smatra i SDP-ov Joško Klisović. Mislim da ima dovoljno pameti i poslovnog iskustva u Agrokoru da iznađu načina kako će servisirati svoje kreditne obveze. Ja tu ne bi bio previše zabrinut. Da će doći možda do neke reorganizacije u Agrokoru u smislu servisiranja svojih kreditnih obveza, hoće, ali to prepustimo upravi Agrokora, vlasniku Agrokora, a država samo može biti tu od pomoći, ali nikako ne bi smjela odmaći. Agrokoru je tako poslana jasna poruka da svoje obveze mora ispuniti, no pitanje je kako. Jedno je od toga da se pojave neke, možda neke druge svjetske banke koje će jednostavno zamijeniti, kao što su prije nekoliko godina ruske banke zamijenile neke druge. Eventualna prodaja možda dijela pojedine kompanije, same grupacije ili na kraju krajeva možda i prodaja dijela vlasništva same matice. Pravi problemi za Agrokor, kažu upućeni, neće biti ove nego na proljeće sljedeće godine kada na naplatu stiže velika tranša podignutog kredita. Refinanciranje postojećih obveza za Agrokor je biti ili ne biti. Mirna Brekalo, N1 Zagreb. O stanju Agrokoru razgovaram s ekonomskim analitičarom Damirom Novotnjem. Dobrodošli. Evo, čuli ste ruskog veleposlanika. Ako sam dobro shvatio, na neki način je poručio da će ruske banke dati nove kredite Agrokoru samo ako oni budu potrebni da Agrokor vrati postojeće obveze prema ruskim bankama. Kakva je to poruka? Pa prije svega neobično da političari i osobito inozemni i diplomati, osobito inozemni, komentiraju financijske transakcije. Dakle, to može izazvati, ja vidimo da izaziva različite negativne reakcije na tržištu kapitala i negativno utječe na financijski položaj Agrokora. S druge strane, poznato je da su ruske banke ili jedna od najvećih ruskih banaka financirala Agrokor sa preko 1 milijarde eura, a da je to banka u vlasništvu Narodne banke Rusije, dakle pod direktnom ingerencijom političke elite Ruske federacije, i u tom kontekstu nisu neobične izjave veleposlanika Ruske federacije u Hrvatskoj i njegovo žaljenje što nije došlo do susreta sa vodstvom Agrokora. Agrokor je važna hrvatska kompanija, možda najvažnija jer zapošljava preko 30.000 ljudi u Hrvatskoj i ukupno 60.000 ljudi u regiji, i zbog toga niti izjave naših političara nisu takve lakonske, nisu prihvatljive, jer ako biramo između državne intervencije u INI i državne intervencije u Agrokoru, bojim se da će ipak prevagnuti potreba za intervencijom u Agrokoru. Zanimljiva izjava, dakle, ruskog veleposlanika da je Rusija spremna pomagati onim kompanijama koje nastavljaju aktivnu suradnju s ruskim gospodarstvom, kao što je bila, unatoč sankcijama, da Agrokor nije među tim kompanijama.
Je li ovo na neki način zapravo i politička poruka hrvatskoj vladi? Apsolutno je politička. Prije svega Hrvatska je članica Europske unije i mora poštivati odluke o sankcijama, odnosno odluke o smanjivanju ekonomskih odnosa sa Ruskom federacijom. Ako postoje u Hrvatskoj poduzeća koja surađuju sa Ruskom federacijom, to je politička odluka prije svega i protivna odlukama Europske unije. Zbog toga da kako dolazimo neumitno do toga da se radi o političkim pritiscima ruskog veleposlanika na hrvatska poduzeća i hrvatsku vladu. Zašto se Agrokor uopće zadužio kod Ruske banke? Pa nažalost, Agrokor je prezadužena kompanija i ona prema svim kriterijima uobičajenog bankarskog poslovanja se vrlo teško ili gotovo nikako nije mogla više zadužiti kod međunarodnih financijskih institucija evropskih ili ono što bismo nazvali zapadnim svijetu, zato što su prevladavali kriteriji zapošljavanja, prevelikog zaduživanja, širenja poslovanja, a ne ekonomski kriteriji. Sada kada gledamo njihove poslovne bilance i poslovne strukture, vidimo da je Agrokor, da zapravo Agrokor se mora restrukturirati da bi mogao dobiti nove kredite. I to su bili uvjeti zapadnih banaka. Agrokor je to odbijao i okrenuo se prema ruskim bankama koje nisu imale te kriterije, već su po svemu sudeći, to sad vidimo, imale političke kriterije i postojale su političke konotacije za takvog financiranja. Vrijednost obveznica Agrokora, od kako im je u siječnju Moody's snizio kreditni rating, pala je za otprilike četvrtinu. Je li to znak da investitori zapravo nemaju povjerenja da Agrokor može pokriti svoje dugove? Pa Agrokor je prezadužena kompanija, to nema nikakve dvojbe, to podaci pokazuju. Agrokor se mora restrukturirati, tržište kapitala reagiraju na postojeće stanje, ne vidimo planove restrukturiranja. Kad bi upravo Agrokora i vlasnik izlašli sa planovima restrukturiranja izlaska na tržište kapitala i prikupljanja svježeg kapitala kako bi se povećala ta financijska stabilnost u ovom trenutku, Agrokor ima kapitala samo 15% odnosno ukupne obaveze, što je malo po svim kriterijima i zbog toga su kreditne agencije smanjile te rizike, odnosno smanjile rating, odnosno identificirale te i ukazale na te rizike. Zbog toga su i cijene vrijednosti papira Agrokora su jednostavno pogoršale svoj rating i cijene su pogoršane, odnosno pale. Hvala najljepša na vašoj analizi. Hvala vam. Do kraja dnevnika i priča o tome kako za učenje nikad nije kasno. U Hrvatskoj je veliki postotak informatički nepismenog stanovništva. Strah od novih tehnologija nemaju umirovljenici koji su uspješno završili informatičko opismenjavanje. O sanaciji splitskog odlagališta otpada Karepovac priča se već godinama. Projekt je ugovoren s Državnim fondom za zaštitu okoliša, natječajna dokumentacija je spremna, no ministar Dobrović ne potpisuje suglasnost. Mještanima koji žive u blizini odlagališta već je dosta, stoga su kao znak upozorenja danas blokirali prilaznu cestu i ulaz na odlagalište. Potrudite se da nas otrujete što brže, jer ovo je gore nego u Auschwitzu. Strpljenje stanovnika koji žive u blizini splitskog Karepovca došlo je kraju. Nova obećanja više ne žele. Mi smo 53 godine taoci Karepovca, mi smo svaki dan je ovdje ljudi sve manje. Mi više vremena i odgađanja, izmjena projekata više nemamo. U resornom ministarstvu kao da toga nisu svjesni. Naime, ministru Dobroviću izvješće o Centru za gospodarenje otpadom Lećevica se navodno ne sviđa i na projekt ima ozbiljne primjedbe. Dok on blokira Lećevicu, Karepovac i dalje raste. A paralelno s brdom smeća raste i nezadovoljstvo onih koji žive u njegovoj blizini. To nisu miši ni mišići, nego to su pacovi. To su volki pacovi. To se ne može otvoriti vrata od kuće. Ne smiješ ostaviti jednostavno vrata otvorena. To je nevjerovatno. I uveče se ne mora izaći van od škovaca. Ne možeš siti ispred kuće, ne možeš prozor otvori, mislim, pa je li to sramot? Pa, ali niko ništa ne poduzima. Nije to od juče. Zbog života u smeće i zbog zagađenog smrdljivog zraka koji svakodnevno udišu, što su potvrdila i mjerenja, boje se i za svoje zdravlje. A ne zabrinut, nego kraj moje kuće je u roku godinu dana 4 ljudi umrlo kao karcinoma. 2 žene i 2 čovjeka.
Grad upozorava kako se Split sustavno ignorira te najavljuje pokretanje projekta sanacije bez suglasnosti ministarstva. Mislim da mi nikakav odgovor među ovim nećemo dobiti, ni odobrenje, ni da, ni ne. Mi ćemo raspisati natječaj u utorak. Ne vidim razloga da ne raspišemo natječaj i da ne budemo sufinancirani od strane ministarstva, odnosno vlade. Smeće se na Karepovac dovozi iz još 19 drugih gradova i općina. Pa ovo smetlište godišnje postane bogatije za oko 120 tisuća tona smeća. Možemo reći da otprilike jednu godinu dana ili godinu i pol dana imamo mogućnosti za odlaganje na ovom odlagalištu ukoliko se ne pokrene sanacija. Rok za pokretanje sanacije je 25. travnja kada istječe građevinska dozvola. Ako se dotad ne krene s projektom, svu dokumentaciju treba će ishoditi ponovno. No stanovnici rubnih četvrti uz odlagalište toliko vremena nemaju. Ne dođe li do hitne sanacije, uzet će vlast u svoje ruke. Da smo mi spremni za 14 dana blokirati ulaze na Karepovac i onda poručiti svim drugim gradovima i općinama, gospodo, svoje vrčine po svoj krevet, što znači svoje smeće ostavite sebi. Pisao sam uredu premijera, pisao sam uredu predsjednice, pisao sam svima. Sljedeće pisanje će biti Europskoj komisiji, europskim uredima, ićemo na Brisel pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Na potezu je sada resorno ministarstvo. Jelena Tešija, N1 Split. Ne vojnom roku. Hrvatska zna bolje, apsurdno je da vojni rok bude obavezan, a srednja škola nije. Poručuju to volonteri udruga civilnog društva koje pokreću peticiju protiv uvođenja vojne obuke. Smatraju da u Hrvatskoj ima puno važnijih problema od uvođenja vojnog roka kao što su modernizacija obrazovanja ili smanjenje nezaposlenosti i društvenih nejednakosti. Peticija se može potpisati na internetu, a nakon što prikupe dovoljno potpisa predaće vladi. Inače, prosvjed protiv uvođenja vojnog roka najavljuje pak Radnička fronta i to za sutra u podne ispred zgrade Ministarstva obrane na Krešimirovom trgu u Zagrebu. Želimo ovim putem pozvati i sve zainteresirane da se priključe ovoj raspravi, dakle druge organizacije civilnog društva, vjerske udruge, političke stranke, apsolutno sve one koji čine ovo društvo da daju svoj glas, da kažu koji bi to trebali biti prioriteti, da li je vojni rok stvarno prioritet mladima u ovom trenutku u Hrvatskoj. Mi smatramo da nije, mi smatramo da postoje drugi prioriteti, mi smatramo da Hrvatska zna bolje od vojnog roka. Smatramo da u 21. stoljeću Hrvatska zna i mora i može bolje od ovoga i nikako se ne slažemo sa idejom uvođenja vojnog roka. Ja mislim da se već sada pokazalo da društvo je podijeljeno. Po istraživanja koja su zadnji tjedan izašla van, govori se 54% podrška vojnom roku, 44% protiv vojnog roka. Sam ministar je rekao da njemu nije cilj dijeliti hrvatsko društvo dalje i da bi on volio stvoriti taj konsenzus oko vojnog roka. Tako, ja mislim, ako društvo ostane podijeljeno, da se onda vojni rok neće uvesti. Predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i član predsjedništva te zemlje Dragan Čović izjavio je da netko želi skrenuti pažnju s europskog puta BiH na priče o trećem entitetu i podizanju tenzija. Komentirajući tekst rezolucije o BiH o kojoj će glasovati Europski parlament, Čović je rekao kako očekuje da će biti podržana uvjerljivom većinom. U amandmanima vezanim za federalizaciju BiH, hrvatski član BiH predsjedništva ne vidi ništa sporno, ističe da je BiH i sada uređena po federalnom načelu. Kakav će biti novi model uređenja BiH, treba odlučiti svi njezini konstitutivni narodi, poručio je Čović. Što se tiče federalizacije, mi danas imamo federalnu, određen vid federalne organizacije Bosne i Hercegovine. Mi mislimo da je on neučinkovit i da treba napraviti bolji. Kakav bolji? Trebamo to dogovarati s partnerima, jer bilo koja ideja novog uređenja traži apsolutnu potporu, jer to je znači izmjena Ustava Bosne i Hercegovine, tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine, svi oni koji čine tu parlamentarnu većinu, dvotrećinskom potporom, još ću jednom kazati. Da bi dobili možda kvalitetni odgovor kako promišlja hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, evo ja vas sve pozivam 16. i 17. ožujka, za nešto više od mjesec dana, u Neumu će biti održana znanstvena konferencija. Savezni prizivni sud SAD-a jednoglasno je podržao suspenziju izvršne uredbe predsjednika Trumpa o zabrani ulaska u SAD građanima 7 većinskih muslimanskih zemalja. Ubrzo nakon takve presude Trump je na svom Twitter računu poručio: "Vidimo se na sudu, sigurnost naše nacije je u pitanju." Prije nepuna dva tjedna Donald Trump slavodobitno je potpisao uredbu koja će, rekao je, učiniti Ameriku sigurnijom. I izazvao kaos na aerodromima te pobunu diljem Sjedinjenih Država i svijeta.
Presuda prizivnog suda ne rješava pravni spor, nego se odnosi na pitanje treba li Trumpovu uredbu suspendirati za trajanja sudskog postupka. What we argued to the court yesterday was that it's the role of the courts to say what the law is and to serve as a check on the executive branch, and that's what the court has done in this opinion. Nakon prve oštre reakcije na Twitteru, Donald Trump progovorio je i na hodniku Bijele kuće. It's a political decision and we're going to see them in court and I look forward to doing it. So you believe the judges made a political decision? We have a situation where the security of our country is at stake. And it's a very, very serious situation. So we look forward, as I just said, to seeing them in court. Uz Hillary Clinton na Twitteru likuju i demokratski senatori na Capitol Hill. I think that's an important message that our constitutional system will work. Ministarstvo pravosuđa u podnesku sudu navelo je da odluka nanosi trenutačnu štetu američkoj javnosti i onemogućava provedbu izvršne uredbe, te dovodi u pitanje nacionalno sigurnosne procjene predsjednika o riziku koji predstavlja ulazak u zemlju određenih skupina, te najboljem načinu za umanjivanje toga rizika. Troje sudaca Saveznog prizivnog suda u odluci o suspenziji objavili su pak da vlada nije iznijela niti jedan dokaz da je bilo koja osoba iz tih zemalja počinila ili namjerava počiniti teroristički napad u SAD-u. Trump će slučaj gurati na Vrhovni sud. Do tada na snazi je suspenzija odluke o zabrani ulaska u SAD građanima Iraka, Irana, Sirije, Libije, Somalije, Sudana i Jemena. Ivana Dragičević, N1. Internet i treća dob pojmovi su koji više nisu oprečni. 80-ak umirovljenika primilo je potvrde o završenom osposobljavanju iz računalnih komunikacija. S njima je bila naša Mirela Bačić. Baka ima Facebook. Uzvici su koje su polaznici informatičkog tečaja za treću životnu dob čuli od unučadi kada su im obznanili da više ne trebaju njihovu pomoć pri računalu. Oni sada imaju znanje i diplomu. Face nezaobilazno, slikice, volim fotografirati pa stavljam u mapu slike pa izmjenjujem sa prijateljima, šaljem, objavljujem i tako. Mislim, događanja nekakva sa mobitela pa prebacujem male video isječke i meni je to oduševljeno. Sam stavila, sa oduševljenjem sam snimala i varijantu imam kada nije bila zima, jesenska. Mislim, volim pejsaže snimati i prema godišnjim dobima i eventualno nekakvim događanjima mijenjam tu svoju naslovnu fotografiju. Veliki interes vlada u zagrebačkoj otvorenoj računalnoj radionici za umirovljenike, pri kojoj informatički tečaj traje mjesec dana, a održava se 4 puta u tjednu. Kažem ja ženi, rekao da idem po stare dane u 60, rekao nisam mislio, ali eto. Pa mi je problem bilo kad nešto napišem pa onda da to pospremim na USB. Ovako sam tu sve sad naučio leteć sa zna. Osim Facebooka, bake i djedovi puno su naučili te otkrili nove platforme. Pa tako sada i televizijske kanale gledaju na laptopu. Pa sjednicu, jel? Sjednicu sabora. Super. Pa ima puno interesantnih stvari, a dođe puno puta da nešto otvoriš pa dođe neko iznenađenje koje nisi znao, a vidiš da je to fantastično, da ti to sad možeš gledati. Korisnici internet sadržaja treće životne dobi postali su dio sustava i točno znaju što ih zanima. News bar volim pratiti i tako to, ili viceve na račun, sad je aktualan Donald Trump, ali isključivo volim teme životinja, prirode, događanja nekakvih šaljivih više manje. Dovoljno je tuge u životu. U udruzi otvorene računalne radionice Svi smo protiv prepoznali su potrebu za pomoć i umirovljenicima, pa od elektronskog otpada sklapaju funkcionalna računala i daruju im. Ovaj egzodus odlaska iz Hrvatske je zapravo doneo najjeftiniji način komunikacije, jer se moraju čuti, vidjeti unuke, čak iz prekomorskih zemalja, koji, tako da je to najjeftiniji način da budu zajedno i da budu M na Face-u, odnosno društvene mreže, Skype. Po primitku diplome, polaznici su ponosni i zadovoljni. Je, i sad sam sve to naučio, ne mora niko više moljaka da im pokaže ovo da je ono. Naučio sam se uz ove dobre profesore ovdje, tako da sam im zahvalan na svemu.
Poručuju kako za obrazovanje nikada nije kasno, a uz stjecanje znanja dolaze i nova prijateljstva. Mirela Bačić, N1, Zagreb. I pogledajmo još na kraju kako će vrijeme biti ovog vikenda. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Zima u Ogulinu, proljeće u Dubrovniku. Uz obilje sunca i užinu temperature su danas na jugu dosegnule gotovo proljetnih 20, dok je diljem unutrašnjosti bilo hladno, ispod oblaka, osobito u Gorskom kotaru, jedva nula. Vremenske prilike varirat će idućih sati unutar zemlje. Južni dio srednjeg Jadrana bit će malo umjereno oblačni tijekom noći, dok će sjevernije duž obale biti tmurnije, što više može pasti i koja kap kiše. Slaba oborina moguća je noćas i na kopnu, osobito u oblacima prekrivenim najzapadnijim predjelima, gdje može pasti i malo snijega. Bijele pahulje mogu još i sutra lepršati, osobito na sjeverozapadu unutrašnjosti, gdje će biti uglavnom oblačno. Oblaci će biti uporni, kao što vidimo, i na ostatku kopna, na sjevernom Jadranu, gdje može pasti koja kap kiše, dok će ostatak obale, vidimo, biti suh i dijelom sunčan. Šarolik dan je pred nama i razlikovat će se i smjer vjetra od dijela do dijela zemlje. Duže obale će puhati bura i sjeverozapadnjak, tek u manjem dijelu Dalmacije jugo slabim do umjerenim intenzitetom. Vjetar će na kopnu biti gotovo neznatan, uglavnom sjeveroistočnjak, tek u Slavoniji istočnjak i jugoistočnjak nešto umjerenije jakosti. Strujanje će uz naoblaku definirati temperature. Noćni i jutarnji sati bit će hladniji, broj stupnjeva u gorju može se spustiti i do -4, -5. Prohladno će biti i duže obale, kao što vidimo, uglavnom od 5 do 10. Sutra će jug zemlje biti posve ugodan, gdje će, kao što vidimo, biti 15 stupnjeva. Drugdje će ipak biti osjetno hladnije, osobito na kopnu, većinom od 2 do 5. Idućih dana temperature će blago rasti, iako će zatopljenje dosta varirati od dijela do dijela regije, ovisno o tome koliko dugo će se zadržavati magla i niski oblaci. Ondje gdje veći dio dana bude tmurno, bit će hladnije, dok će u suncem obasjenim predjelima biti posve ugodno. Gledali ste Dnevnik N1. Sve novosti pratite i dalje na našem portalu n1.info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Ne propustite novu crvenu liniju u 20 sati, dok vas u Dnevniku u 22 čeka Ivana Stepanić. Hvala na pozornosti i ugodna večer.